Dobro večer, poštovani gledatelji Osječke televizije. U još jednoj smo budnici, koju večeras prenosi i TV Jadran. Pozdravljamo gledatelje televizije Jadran. Pozdravljamo prijatelje u Dalmaciji i Hercegovini. Sa mnom je po najavi od prošli puta, od ponedeljka na večer, admiral Davor Domazet Lošo. Dobro večer, Davore. Dobro večer, evo, hvala lijepo da se u 3 dana ponovo nalazimo u ovom novom studiju, u ovom novom budnici. A kako ste podnijeli i kako ste primili tolike pozive? Znam da su vas zvali, mene su zvali, tisuće i tisuće ljudi koji su s oduševljenjem dočekali našu budnicu. Pa da, očigledno da su dočekali gledatelji koji su željni istine, koji su željni prave riječi, ali su dočekali oni koji su doveli do toga da je prva emisija blokirana. Ima jedna izreka, upravo kad ste spomenuli sada gledatelje u Hercegovini, kaže, aha, oh, nije vrijedno ono ako nije zabranjeno. Odnosno, ako policajci ne jure za tim. Dakle, to je upravo to. Znači, budnica je opravdala svoj naziv. Očigledno ne samo što smo išli buditi hrvatski narod, hrvatske državljane, nego očigledno da se i zlodusi posebno uzbudili, pobudili. Dopustite da naše gledateljstvo obavijestim sve ljude koji su nas zvali iz Njemačke, Švicarske, iz cijele Hrvatske, sa svih strana svijeta, iz Australije, koji su na različite načine pokušavali doći do emisije. Ona je na zahtjev Bujice, Zagrebačke, Z1 televizije, blokirana zbog navodnih autorskih prava. Iskreno, vrlo sam nesretan zbog te činjenice. Međutim, kako budnica nije zamišljena da padne na prvom ispitu, kako nije zamišljena da je spriječi bilo što u njenoj misiji na hrvatskom medijskom prostoru i društvenom prostoru buđenja hrvatskog naroda, tako je ovaj pokušaj zapravo samo nanio neviđenu štetu onima koji su ga režirali. Ja bih vas zato pitao, možemo li to povezati sa jednom prastarom medijskom, komunističkom, mentalnom tvorevinom, jednom sramnom porukom Mahmuta Bakalija, kad su rudari u Trepči štrajkali, kad su uzdrmali tadašnji politički poredak, kad je Bakali panično zavapio zaustavite Reuters. Kako tumačite i daj vas, molim vas, prokomentirajte mi cijelu tu situaciju. Ako ćemo parafrazirati, onda mogu otprilike ovo znači zaustavite budnicu i zaustavite osječku televiziju. To bi tako trebala gledati i dobro je što se dogodilo to, jer je očigledno uzdrman medijski prostor koji je jedno umje. I zanimljivo je, ako se hoće analizirati, zašto su uopće posegli za jednim takvom glupom odlukom da nešto zabranite, da nešto zaustavite, da nešto prekrižite. Radi li se tu o pozivu na autorska prava? Naime, nema to veze. Naime, dajte da samo molim vas da gledatelji obavijestimo sljedeće. Sporna je bila video sekvenca koju smo prikazali i to u kontekstu zapravo argumentacije našega razgovora o alternativnom domovinskom pokretu Miroslava Škore, zapravo je i desnoj ruci tog čovjeka Igoru Peternelu koji se pojavio kao nova politička zvijezda, dakle u okviru tog pokreta. Mi smo, razgovarajući o identitetu, kršćanstvu, utjecaju globalista sila na događaje u Hrvatskoj, pogotovo na razvoj takozvani budnica i alternativa koji bi trebali vratiti Hrvatsku državu hrvatskom narodu, mi smo prikazali zapravo nekoliko slika, odnosno video uradak sa konferencije za medije koju je Miroslav Škoro i njegov domovinski pokret sazvao prilikom komemoracije partizanskim žrtvama partizanskog terora na Gračanima, gdje su pozvali novinare i osnovna logika je bila da im je stalo da što više televizija, medija emitiraju tu sliku čina koji smo, nažalost, na njihovu žalost i naš, svi u Hrvatskoj, na toj snimci se vidjelo da se jedan od zagovornika povratka identitetu kršćanstva u Hrvatskoj ne zna prekrižiti, Igor Peternel. Uz to smo emitirali da bi pokazali, povezali te kršćanstva, dakle silnice lažnog kršćanstva, lažnog proroštva sa globalističkim sekvencama i utjecajima. Pokazali smo fotografije gdje Igor Peternel sjedi sa Tinom Gazivodom, izravnim operativnim zastupnikom Georgea Soroša na prostorima ovoga dijela Europe i naravno fotografiju sa nezaobilaznim Budimirom Lončarom za koga postoje jasna svjedočanstva, čak i njegova svjedočenja da je obiteljski prijatelj bio i prije 90. godine sa samim Sorošom. Prema tome, te su fotografije ne poslužile nama ne da bismo se mi bavili nekakvom realno nebitnom političkom figurom, nego da bi upozorili hrvatski narod, da bi ga probudili, da otvori oči. I zbog te fotografije, zapravo zbog te
tog vida uratka je pod navodnim zahtjevom za poštivanje autorskih prava sa YouTube kanala skinuta naša budnica. Je li se tu radi samo o autorskim pravima ili nečem puno opasnije mi gore? Ne, autorsko pravo samo je izlika za to. Dakle, dobro ste, Marko, opisali zašto se ovdje dogodilo. Jer je budnica uistinu probudila zloduhe. Sama fotografija manje je bitno, recimo, za mene, što se gospodin Peternel ne zna prekrižiti. To je već njegov problem. Ali je problem tamo gdje se on slika, i to u Barceloni, gdje je središte gospodina Tima Gazivode, Soroša i sorošizma, odnosno otvorenoga društva, koji otvoreno juriša, zato se i zove otvoreno, otvoreno juriša na identitete, odnosno, kad ja govorim o krizi identiteta, odnosno one četiri temeljne vrednote, to je čovjek, obitelj, domovina i vjera. I Soroša, to je. A glavni ono, kao što Trump ima problema sa dubokom državom, tako i Hrvatska ima duboku državu koja radi protiv nje, koja radi protiv hrvatskih interesa, a nositelj unutarnje, taj nositelj duboke države je gospodin Lončar i društvo oko njega. I to su, što oni nisu očekivali, i to je za njih bilo iznenađenje, ovdje su po meni i gospodin Škoro, a još manje i gospodin Bujanac su, oni su, ajde tako uvjetno, nego ja vjerujem da mi neće mi zamjeriti, korisne budale koji su njima iskoristili. Oni nisu očekivali da će biti pokazano kako se vlada, a najveća je namjera bila da svijetu, jer je mora se to vezati za pandemiju, odnosno izmišljenu pandemiju koronavirusa, odnosno što prijeti ugrozi hrvatskih nacionalnih interesa, i to je bio glavni problem. I ja mi se čudim da su posegli za jednu takvu mjeru, a to je ova zabrana. Priznam. Dakle, ona hercegovačka izreka znači da to nešto vrijedi kad se brani. Ali moram priznati da sam prilično razočaran razinom pragmatičnog razuma tih ljudi koji su kreirali tu priču. Naime, neshvatljivo mi je da im je palo na pamet da će na taj način zapravo postići nekakvu korist, i s druge strane da će nas spriječiti, i ne samo nas, nego tolike ljude da počnu razmišljati i da se pitaju šta se to događa. Naime, evo, samo jedan primjer. Meni je puno ljudi pitalo mene, ali specijalno vas, s obzirom da znaju da ste bili jako puno podupirali, otvoreno, bez ikakvog zamuckivanja, podupirali ste zapravo kandidaturu predsjedničkog kandidata Miroslava Škore, koji je danas lider ovog Domovinskog pokreta, i zapravo cijele ovo priče o kojoj mi razgovaramo ovdje. Vi ste, dakle, podupirali jedno vrijeme nesebično. U zadnjoj emisiji smo spominjali da ste mu dali praktično jedan cjelovit geopolitički sigurnosni program koji svakom predsjedniku, svakom državniku, svakom ozbiljnom političaru treba, i da je on to potpuno zanemario. Sad ljudi pitaju kako je moguće da admiral Lošo, koga iznimno respektiraju, pametni me ljudi to pitaju, kako je moguće da on sada, nekoliko mjeseci nakon toga, zapravo ima sasvim drugačiji javni stav prema gospodinu Škori u odnosu na tu potporu koju imao. Pa dajte, molim vas, da ne bi ljudi ostali u nedoumici. Što se događa? Dajte da ponovimo dio tih stvari koje ste ponovili u zadnjoj emisiji, kako bi svima bilo to jasno. Dakle, hrvatska politička je scena sljedeća. U načelu. Jedna trećina, jedna trećina, jedna trećina. Jedna trećina ima koji su ortodoksni Jugosloveni, oni se neće promijeniti, koji su okupljeni oko sjednice komunističke partije, odnosno to je današnji SDP. Druga činjenica je da je HDZ stranka sa koji to treba ponavljati, stranka sa koji je predsjednik Tuđman stvorio Hrvatsku državu. I on je sam govorio da je HDZ njemu sredstvo. A sredstvo uvijek koristi za one uvjete, ili u ovom slučaju ove geopolitike, koja u tom vremenima jeste. I ona je bila pokret. A to ne znači da ta stranka mora u svim vremenima biti. A ona je vrijednost Hrvatske, HDZ je vrijednost Hrvatske. Zašto? Jer je ona ugrađena u temelje ove države. Međutim, i ona je oteta od hrvatskog naroda. HDZ je otet hrvatskom narodu i na neki način ga treba i to vratiti. I treća, ta jedna trećina, koja ona čak i viša, koja uvijek vidi da politika SDP-a i politika HDZ-a u ovih 20 godina, samo se oni mijenjali, i svaka je vlada bila gora od prethodne. HDZ je, jedni drugi su uništavali hrvatski identitet, hrvatsku državu, rastakali njezin suverenitet u svim elementima, počevši od oružanih snaga do njene teritorijalnosti, ili, a poglavito monetarnih, gospodarskih i nesuverenitete. I došli smo ovdje da smo došli jedno beznađe. U kojem u tom trenutku se pojavljuje gospodin Škoro
i nudi nadu. On je ponudio nadu sa tom trećom opcijom u kojem je postavljena dobra, odlična teza, a ona je glasila da je Hrvatska treba vratiti narod. Vratimo državu narod. Državu narod koji je oteta. To je posve točna teza. Međutim, vi ne možete ostati na tezi, na deklarativnosti. Ako ste vi krenuli u operaciju, to bi bilo, recimo, mi smo krenuli u operaciju, treba osloboditi okupirana područja Republike Hrvatske. A onda mi nemamo ni kada, ni gdje, ni koje snage, ni uvježbano, ništa nema. E tako i gospodin Škoro. I naravno, ljudi su uvijek gledaju percepciju, vrlo je važna percepcija. I oni su krenuli za ti, ispravno su krenuli, i misleći tada da gospodin će Škoro razraditi prije svega program kako će on, sa kojim, u kojim elementima, kojim slijedom i što je najvažnije, s kojim ljudima. Mogao sam ja isplanirati operaciju Oluja ili druge operacije ako nemate s kim izvesti, ali tada je bilo s kim možete izvesti. Dakle, Škoro je išao u nešto s kim nema ljude s kim izvesti. I naravno, pametan čovjek, uvijek ima onoga, pametan je čovjek, onaj, koji okupi oko sebe pametnije. Zašto on pametan čovjek? Zato jer ti pametniji, oni su pametni u jednom svom segmentu koji oni jesu. I oni su u tom području pametni. I ako vi poslažete u svim segmentima, a ovdje u pitanju država, u svim elementima što čini nacionalnu sigurnost države, onda taj čovjek uzme od najboljeg, uvijek je njemu na raspolaganju, da uzme kad mu treba u nekoj situaciji da donese političku odluku. Zato je najpametniji, jer apsorbira širinu. Škoro toga nije imao. Svi ljudi koji su bili, on ih odbacio. Ja nisam gospodina Škoru ja zvao. Nego on zvao mene da ja sa svojim geopolitičkim znanjem, geostrateškim znanjima, odnosno sa znanjima poglavito vojnog umijeća, pomognem njemu. Rado se odazvao, misleći i predložio mu na prvom sastanku: gospodine Škoro, vi ste hrvatskom narodu ponudili nadu. Ja vas molim, nemojte to iznevjeriti. Okupite najbolje, napravite skupinu, 10 umnih ljudi, i onda da mu opet mu figurativno pokažem, i Krist nije bio sam, iako je sin Boži, nego imao svoj stožer, svoje umne ljude, oni koji će provesti ono što njegove zamisli božanske, imaju apostole svoje. Tako i ti napravi na neki način svoje apostole. Međutim, mnogi su ljudi pristali ti i otišli su, ne ja, ja sam možda za njim, nije on mene zvao, nisam ja njega zvao, vrlo jednostavno. I vidim da su ga preuzeli ove, a to je Peternel. Dakle, zašto? Jer i u SDP-u i HDZ-u postoji veza Sorošova koju oni unutar ljudi kontroliraju. A Soroš se zna, sad je za njim, već su iz Rusije zahtjevi poslani da se potjernica za njih, da se ga uhiti. S druge strane, koji vodi suverenističku politiku Trump, koja je ta ista duboka država kojom pripada i Budo Lančar pod patronatom Soroša, vodi Trump u svojoj Americi, iza Bill Gatesa koji opet njima kapo di tuti kapi, da se on i njegova supruga protiv njih pokrene proces i optuže za zločin prema čovječanstvu. Dakle, danas smo mi nalazi u takvim geopolitičkim previranjima da nakon 30 godina, nakon Domovinskog rata Hrvatske države, ponovo smo u ratu, i što sam rekao u toj emisiji, to je asimetrični rat. To nije simetričan rat da ga ljudi mogu olako i brzo prepoznati, nego je to asimetrija koja se vodi na sasvim drugi način, vodi se u virtualnom svijetu i sa drugim oružjima, vodi se to informacijama gdje oni kontroliraju medije. Pustite, kad se sad spomenuli informacije, jedan detalj koji će zanimati naš gledateljstvo, dakle, koji je mene iskreno rečeno s jedne strane iznenadio, ne promišljam stvari tako kompleksno kao vi, to nije i predmet moga zanimanja, iskreno i znanja. Naime, jučer je Osječka televizija, kad smo vidjeli, kad su nas ljudi počeli zvat u Osijek, vas, mene, nema koga nisu zvali, tražili što se događa, zašto se ne može gledati emisija, mi smo reagirali naravno i zatražili informaciju od YouTube kanala. I oni su nas obavijestili, dakle, točno specificirali zbog čega je emisija skinuta. Naravno, mi smo uložili žalbu i nakon toga smo uputili priopćenje javnosti jer je bio golem interes što se događa. Uputili smo priopćenje, vrlo odmjereno, korektno priopćenje koje je upućeno svim medijima. Interesantna stvar. Bilo bi potpuno prirodno, dakle, da jedan takozvani desni pokret, jednu među ljevičarima, među tom mainstreamu ozloglašenu bujicu, koju ja nikad nisam dopustio da je se ozloglašava, jer ona ima svoju ulogu i danas, imala i ranije u medijskom prostoru Hrvatske svoju korist, da se razumijemo, za jedan dio hrvatskog naroda. Zanimljivo, očekivano je bilo da svi rado dočekaju sukob na takozvanoj desnici i da prenesu tu informaciju. Međutim,
potpuni muk. Govori li to zapravo nešto? Je li moguće, s obzirom da je nemoguće u ovom trenutku Bujicu odvojiti, dakle, iz tog jednog političkog, propagandnog, informativnog stroja Domovinskog pokreta, s obzirom da to Velimir i ne krije, je li moguće da se iza toga zapravo krije možda naznaka da taj mainstream zapravo podupire taj pokret, da postoje nekakvi skriveni tajni interesi koji nameću hrvatskom narodu upravo i takav tip informiranja i takav politički pokret u odnosu, recimo, na ovo što mi radimo. Evo, da pojednostavimo za gledatelje tu cijelu priču. Pa da, pa oni moraju sve biti kontrolirali. I ti takozvani lijevi, ti takozvani zesni, i mora biti kontrolirana nova pojava. To je ta jedna trećina. I ako vi stavite pod svoj nazor, onda vi možete raditi što god hoćete i postavljati u Hrvatski sabor takav odnos snaga da uvijek mora biti kontroliran. I zato to pokazuje ti takozvani desni. Lijevi se zna što jesu ti takozvani. Te desni se treba čuvati. To je problem. To su ta korisne budale koji ne razumiju kako se igraju informacijske operacije. Oni ne razumiju što znači stvaranje i kako se stvara virtualni svijet i svijet percepcije. Mi ne živimo stvarnost radi stvarnosti, mi moramo projektiranu stvarnost koju nama daje. Oni su nama projektirali da mi imamo tobože desne, te takozvane desne, ne, ja ih ne zovem, dakle, recimo nacionalne, a one provode i dovode svak koji umno misli, proglasite nekakvim teoretičarem urote, jer ne mogu razumjeti taj doseg. Da, oni su kontrolirani. I u ovome slučaju, to je očito, zašto je ta njihova emisija, to je jedinstven slučaj da u 30 godina Hrvatske države prva emisija bude blokirana. Mislim, to je nezamislivo. Uopće, da li uopće u svijetu tako nešto postoji, ne mogu u ovom trenutku odgovoriti. Zašto? Zato jer smo mi, jer je u toj emisiji otkriveno kako funkcionira duboka država i ko kontrolira hrvatski politički, odnosno medijski prostor, da, ti takozvani su osnovani kao takozvani, a u biti rade vrlo suptilno i nanose štetu Hrvatskoj državi. I kad smo to, na takav način, hrvatski narod, jer moramo ovo staviti, što nas čeka sutra? Što nas čeka za 2 mjeseca? Nakon ovih izbora koji su isforsirani, što nas čeka u 9. mjesecu? Narod hrvatski ne zna da ovo što idemo u ove centre gdje se može kupiti namirnice, Hrvatska ništa ne proizvodi. Nikakve namirnice. Mi još dobijamo od 2 države, od Mađarske i od Poljske. Što ako se to zatvori? Kako ja mogu, koji se bavim geopolitikom i geostrategijama i vojnom umijeću, mogu zatvoriti oči i reći, moj narode, hrvatski, još će nam se dogoditi nova obmana? I onda ćemo se pitati sutra, kad smo već više uprovali nego upadnemo unutra, pa valjda je moja dužnost i obveza pred samim sobom, pred Bogom, da kaže, moj narode, to nije to. Ima li još u ta 2 mjeseca vremena da se ponudi 4. opcija koja će uistinu biti hrvatska opcija za borbu za hrvatske interese. Jer sad će doći novi oblik rata informacijski u kojem ne smije Hrvatska ponovo biti na krivoj strani povijesti. O tome je riječ. Da integriramo to u jednoj rečenici. Mi smo i zadnji put se u prošloj emisiji zapravo osvrnuli na taj način. Naš posao, vaš posao, moj posao, vas pogotovo kao ratnog pobjednika, časnika Hrvatske vojske i simbola Hrvatske pobjede, ne može biti ni pred Bogom ni pred čovjekom zatvorenih očiju hoditi ovom zemljom, izbjegavati svjedočanstvo bez obzira na udare, na neprijateljstva, na žrtve, na pitanja, jer puno ljudi pita zato što ne zna. Dakle, ovdje se radi vaš odnos prema politici, da je figurativno nazovemo Škorinoj politici u ovom trenutku, nije proizvod, ako sam vas razumio, nekakvog mediokriteljstva ili bježanja od odgovornosti, nego upravo suprotno. Uočili ste stvari koje niste znali ranije, i zauzeli se stav koji ne odgovara mnogima koji odaju slijepi ovom zemljom. Apsolutno, jer svemeno čovjek uvijek ima. Čovjek može biti u zabludi. I to nije grijeh. Ali grijeh jeste ako čovjek ustrajeva u svojoj zabludi. Prevedeno to znači, ako sam ja danas imao jedne informacije, pa po njima postupam, ako ja sutra saznam neke druge, koja će sasvim drugčije biti. I meni je trebalo vremena, bez obzira što sam analitičar, uvježban, školovan, pisan i tako dalje, treba da uoči neke procese. Ne može biti dobro ako ti imaš skoro pobjedu u rukama. I nakon Lisinskoga. I to je bila gotova stvar. A onda su ga preuzeli neki drugi. Onda je on u sebe maknio sve, nazovimo tako, umne ljude.
onda je postavio one koji nemaju ozbiljnu specifičnu težinu i mogu oni biti dragi ljudi, sve ostalo, ali ne mogu provesti jedan takav projekat, odnosno jednu takvu nadu koju je on ponudio. A kad ti nemaš instrumentari, ne znaš kako ćeš, nemaš razrađen operativni plan, kako ćeš tu otetu državu koju su učinili SDP i HDZ vratiti hrvatskom narodu. I narod dalje živi u nadi da to jeste. A što sutra, moj hrvatski narod je državljan države Hrvatske, Škoro uđe u Sabor i da se ide sastaviti vlada. I da bude takvi odnos SDP-a, HDZ-a, bit će on na strani HDZ-a nekoliko zastupnika više, i gdje će on biti prevaga. On može otići na jednu ili na drugu stranu. A i zašto? Ne treba, i zato to je ono mene što je posebno me razočaralo. Lista koju se sakruži, dobro, ona se uvijek može promijeniti do tada, ali na tom listi da se izbaci jedan koji se zove Predrag Mišić, da na tom listi nema jedan koji se zove Sačić, general Sačić. Na tom listi ili na onim mjestima koje bi oni trebali biti da budu u Saboru. Može biti na listi, ali nećeš ući. Dobro, ima jedno preferencijalno, ali to je samo jedan preferencijalni glas. Ili Pero Kovačić da je ne napravim. Govorim samo za ovaj dio suverenista. Dakle, za njih. Imaju otvoren. A da se tamo nađu neke sasvim druge ljudi koji nisu dosegli. Zašto? Zato jer je preko te duboke države koju personificira Budo Lončar, u kojoj mjeri on to zna, gospodin Peterel, neću ja njemu tražiti, neko on sam pre svoje ogledalo stane, i njegov nadređeni gazivod, koji sjedi skupa na večeri u Barceloni središtom za Europu Sorošovog otvorenog društva. To neko oni sami raščiste s tim. Ali zašto? Zato jer njima treba poslušnici. A niti, govorim u simboličnom smislu, niti Mišić, uzme samo njih kao primjere. Uh-huh. Ni general Sačić, ni Pero Kovačić neće ih slušati njih. E, to je njima nastaje problem. Jer pogledajte u Saboru kako Plenković donosi i kako donosi. Poslušništvo. I to je onaj problem Hrvatske. I donesu zakone sve moguće što ima koji su protiv hrvatskih nacionalnih interesa. Sila je, mislim, mene kao čovjeka, kao Hrvata, da budem iskren, razočaralo jako gledajući tu i tamo bacim pogled na forume, na društvene mreže. To je jedna nezamisliva eskalacija sukoba, mržnje, primitivizma. Nema čega nema. I, nažalost, ne smeta to meni osobno. Ne bih ulazio u ove stvari i ove razgovore i ovakvu jednu misiju zajedno s vama i sa prijateljima iz Osječke televizije kada bi se bojao toga, jer bitno je suočiti ljude sa same sobom, dakle i mene samoga. Međutim, bude nesretan kad vidim to su pripadnici moga naroda. To su u većinu zavedeni ljudi. Ti ljudi liječe svoje frustracije koje im upravo proizvode oni. I to smo zadnji put sjajno ste elaborirali, to da je zapravo najopasnija stvar ići iz poraza u poraz. Dakle, probuditi nadu, pa je ugasiti, dakle, pa probuditi. I na taj se način gubi entuzijazam, na taj način ljudi bježe iz Hrvatske, na taj način se stvara jedna pusta zemlja zapravo i gubi entuzijazam koji je nužan, a identitet za pobjedu. Da ovako, dajte samo da se još jednom osvrnemo na ovo, na ovaj detalj oko te zabrane blokade, onda ćemo nastaviti razgovor o razumu i stvarima koje smo najavili u prošloj emisiji. Ukazuje li to na i potvrđuje li to zapravo da se stvaranjem takozvanog nacionalnog kršćanskog snažnog trećeg puta i bloka zapravo radi o ozbiljnoj prevari i da je taj put u biti sa svojim liderom trojanski konj hrvatske politike u ovom trenutku. Pa to sve više se pokazuje. Sama činjenica da je došlo do zabrane na jedan takav banalan način gdje se oni pozivaju na autorsko pravo, a znamo da je gospodin Škoro doktorirao, njegova doktorska disertacija, autorsko pravo. A gdje je pravo autor, dakle autor, ja, ego? A gdje je pravo ovoga hrvatskog naroda da se 20 godina vuče za nos, da mu se ponudi nada i onda se uslijedi razočarenje. Zar mi koji to razumijemo i znamo, smo dužni i obavezni to napraviti? Da, sve ti mediji što su prešutili, je zaključak vrlo jednostavno. Kontrolirali su iz istoga centra i ti što su tobože nacionalni su isto pod kontrolom. I ako se preko tih nacionalnih propagira radikalne opcije, što se vrlo zna često činiti, i to su te korisne budale koji opet onda vežu za drugi svjetski rat, a ne za ovu suverenu državu, ne za domovinski rat, ne za rat koji je najčistiji rat u povijesti ratovanja, ne za rat gdje je primijenjena najveća etika ratovanja, ne za rat koji je jedino u povijesti spriječio genocid.
Dakle, to je temelj Hrvatske države, domovinski rat. I sada, njega treba, on je otet već 20 godina, proskribiranjem od počevši od Haga. I tu, tamo su pobjeđeni, oslobodili su naši generali. Tamo je Oluja upravo potvrđena kao najčistija operacija u povijesti ratovanja. U to ne misliš da smo rekli, sad ponavljam. Znali smo, operacija Oluja je Oluja koja se proučava na svim školama strategije diljem svijeta. Osobno sam predavao u mnogim zemljama. Zašto ona to važna? Zato jer je oplemenjena vojno umijeće kao hrvatski iskaz, a to je koridori. Naime, znao se, Tuđman je znao, Šušak je znao i Bobetko je znao, da se raspolagali informacijama da Milošević i general Perišić, dakle vojska i politika, imaju plan, ako mi krenemo oslobađanje okupiranih područja svoje države Hrvatske, tada će oni napraviti tako da mi pobijemo 40 do 50 tisuća Srba, jer bi oni s tim pokazali kako smo mi zločinci, fašisti i mi nemamo pravo na državu. Mi bi vojnom pobjedom u biti izgubili rat. I sad je trebalo veliko umijeće, i to ne može svak raditi, političko i vojno, da se napravi operacija koja će spasiti Srbe od srpske politike. Dakle, operacija Oluja, operacija koja spašava Srbe od njihove srbijanske politike. Prostite, molim vas, evo koliko sad to meni otvara oči. Meni osobno, a i čitavom nizu ljudi. Upravo to što govorite, nakon same operacije Oluja, praktično odmah, neposredno nakon toga, Helsinški odbor, koga personificira na neki način dugogodišnji izvršni direktor Igor Peternel, o tome moramo otvoreno razgovarati. Dakle, na temelju izrazito paušalnih, propagandnih, dakle, takozvanih istraživanja, napravili su munjevito, brzo su napravili brošuru sa prikazom od 20 tisuća praktično spaljenih kuća, što je bila ortodoksna laž, sa ne znam 2000 koliko ubijenih, što je opet bila laž koja je potvrđena, odbijena zapravo na Haškom sudu. O tom se radi u procesu protiv Gotovine, Markača i Čermaka. Ta isti Helsinški odbor se nikad nije odrekao. Nikad nije odrekao te brošure koja je bila strašno propagandno oružje, obavještajno oružje protiv hrvatskog naroda i čistoće toj akcije o kojoj vi govorite. Tako, apsolutno. Dakle, ovo je zanimljivo da je to izvješće odbacio sam Haški sud. Tako je. Mislim, to dovoljno govori o tome, a taj čovjek neko sad objasni pripadanje u to vrijeme. Mislim da nije ovo priča da završimo. Dakle, jedina je spriječeno genocid. Otvoreni su koridori. I koridori su danas, ako sad pratite geopolitiku, recimo poglasno u Siriji, Ildib i tako dalje, svi teže koridorima da se otvori, da se spase ljudski život. S druge pak strane, jedina operacija koja je spriječila genocid, koji bi bio 5 puta veći nego u Srebrenici, mislim na Zapadnu Bosnu i Bihać. Dakle, jedini u povijesti koji su spriječili genocid su bili Hrvati u operaciji Oluja. I sada, da se vratimo tome, da se vratimo tom temelju Hrvatske države, ovi ti pseudo, nazovimo i tako, desničari, odnosno nacionalne opcije, jer od njih niko ne zna uopće što su hrvatski nacionalni interesi. To su isto u misiji rekli da nemamo mi definirane nacionalne interese i mi ne znamo što trebamo promicati ni što braniti. I definirali smo neke od tih nacionalnih interesa. I to je gospodinu Škori u programu, njegovom predsjedničkom bilo tamo. Dakle, napravljen je taj program, ono što njemu Ustav kao predsjedniku svakom daje, a to što treba, jer ima 3 područja, nisu male ovlasti. To je područje vanjske politike, kako ćeš voditi. Hoće li danas politika ovo što zovu i uzazovu opet Hrvatska biti na krivoj strani povijesti? Zato je ta emisija bila. Šta ćemo mi sutra biti? Gdje ćemo mi biti? Što ako se Europska unija raspadne? Što ima više indicija da se to dogodi, indikator da se to dogodi? Gdje će Hrvatska tada ići? Hrvatska četvrta, odnosno jedna od geopolitičkih točaka, i tome smo govorili u jednom ovoj emisije, to ljudi ne znaju. Zašto se to događa? Pa ćemo na neki način i ponoviti. I to je došla situacija da se mora uvoditi ozbiljna politika. Vrijeme neozbiljnosti je završeno. Jer smo platili sve ovakvu učinu. Izravno, ponoviti još jedno ljudima. Vidite li vi među tim ljudima koji su alternativa lošim SDP-u i HDZ-u, da tu ne bi sad gubili vrijeme na ono što nacija već manje više zna i prema čemu ima stav?
Vidite li vi među tim ljudima alternativu, sigurnost, povjerenje da se hrvatski narod može identificirati? Ne može, rekli smo. Ako nemaš program, moraš imati program. Mi da bi išli u operaciju Oluja, mora se operacija Oluja isplanirati 2 godine ranije. Ona je isplanirana 2 godine ranije operacija Oluja. Operacionalizirana je 1 godinu dana ranije i izvedena je, znamo kad, početak 4. kolovoza. Vi ste zadnji put govorili o medijskoj manipulaciji, snazi korištenja zapravo medijskog tog prostora, informacijskog prostora u tom asimetričnom ratu o kojem ste govorili. I na to se nećemo previše vraćati, nastavit ćemo dalje vezano i za zabran ove, odnosno pokušaj blokade i zabrane ove emisije na YouTube kanalu. Naime, spomenuli ste i proizvodnju zaborava, o kojoj je pisao fenomenalno Miroslav Tuđman, možda po najbolji znanstveni rad na tu temu u Hrvatskoj, ali vjerojatno i šire, nažalost potpuno zapušten i zaboravljen i u politici, ali da ne govorim u medijima. Dolazimo li zapravo u poziciju da se ovakvim razgovorima, porukama, rasvjetljavanjem činjenica, ljudi, događaja, politika, maski, skidanje maski, zapravo pokušava spasiti postojeći odnos snaga u kojem se hrvatstvo vježba na tome da se danonoćno raketira Pupovca kao nevaljalca, u kojem postoje 4-5 točaka u kojima se pokušava zapravo dokazati svoje hrvatstvo, a zapravo jedna druga strana hrani i održava. Dakle, to. I drži paralizirani hrvatski spektar. To je jedna od načela koje se zove determinirani kaos, nadzirani nered ili upravljena kriza. Dakle, morate uvijek imati dvije strane koje jedna drugu pohranjuje. Jer vi ste, nije ni jedna druga strana neće u tom pobijeti. Jedna i druga strana gubitnik, odnosno u ovom slučaju gubitnik je Hrvatska država od 30 godina. Zato oni kontroliraju jednu i drugu stranu. Zato oni neprekidno recikliraju 10. travanj i 29. novembra, odnosno partizane i ustaše. Zašto? Zato jer mi ne pričamo o domovinskom ratu kao je najčistijem ratu u povijesti ratanja, jedini koji je spriječio i koji je temelj ove Hrvatske države. I čisto pobjedničkom ratu Hrvatskog ratu. Tako je, pobjedničkom. Gdje je još naš problem? Mi smo pobjednici, a ne znamo se ponašati pobjednički. Pobjednički nije triumfalizam. Nije to, to nije etika ratovanja. Nama triumfalizam ne treba. Ali pobjednički se ponašati treba biti ovo, da si svjesan čina veličanstveno koji su izveli jedan naraštaj branitelja hrvatskog naroda u cjelini, bez obzira da li ovaj negdje bio, ovog nije bio, to je njegov problem, jer smo mi pobjedili snagom naroda, kao što sam rekao u toj misiji, a ne snagom oružja, jer ga nismo ni imali. Snagom uma, snagom srca, snagom morala. I to je ono što treba vratiti hrvatskom narodu. To je ono što ima. Ne može se gospodin Škoro ići ponuditi nadu, a onda nema nikakav instrumentari da to provede u djelo. U tome je cijela priča. I on htio, ne htio, on se stavlja na stranu istu matricu. Ne možeš jedne uhljebe, ko što ima, oni su pozicionirali u ovih 20 godina, i SDP i HDZ, i oni ne mrdaju jedan drugo. Samo njihov se broj povećao. E sad ti hoćeš politiku da ti jedne uhljebe izbaciš, a sve uvijek moram vas to pitati, čisto terminološki, molim vas. Škoro je najavio, kada mi smo politika trećeg puta. Zašto trećeg? Puno me ljudi pitalo, zašto trećeg? Ako si pravi put, onda si prvi put. Tako je. Onda si prvi pobjednički put. Jer šta se događa? Mi imamo sada, i to je ono što želim isto tu reći, iako bi običan čovjek, svaki čovjek, zapravo zdravorazumskom logikom morao sam doći do toga. Međutim, ljudi se imaju osjećaj boje suočiti s tim činjenicama. Naime, ako obećavate promjene, radikalne promjene, duboke promjene države i poretka koji očito ne valja, koji nije dovoljno dobar, ajde da malo ublažim tu svoju poziciju, onda vi morate imati moć da bi to napravili. Moć se postiže osvajanjem vlasti u zakonodavnom domu hrvatskog naroda. Ako idete na to i ako projicirate da ćete osvojiti 10, 15 ili 20 mandata, vi se dovodite izravno ono što ste malo prije rekli, u poziciju, dakle, od trgovačkog partnera koji neće moći nametniti svoje vrijednosne političke pozicije, prije svega neće imati moć. Kako je moguće onda obećavati dubinske promjene, povratak države narodu, a računati na suglasnost onih koji to ne dopuštaju? Nije li to samo po sebi kontradikcija? Pa to je kompromitirajuće, odnosno samo sebi je kontradiktorno, suprotno. Dakle, ti se isto ponašaš kao što i ostali. To je bio namjera ukazavanja prve bujice da se ne ide u tu zabludu. E sad, ljudi će normalno postaviti. Dobro, za SDP znamo koje, znamo da HDZ je razočaran i sad smo imali nadu u Škori i sad mi kažemo je sad i Škoro na neki način trojanski konj,
a on na neki način jeste trojanski konj ili lažni prorok, na neki lažni prorok, i čisto mi ukazali na to, e onda mi više nismo nikakvi domovni nacionalisti, promijenili, radimo za ove i za one, ne radimo mi ni za ove ni za one, jer smo mi dirili i razobličili, ponavljam po treći put, to je bit cijele priče, ko i ka predstavlja duboku državu, ko ne želi Hrvatsku državu samostalnu, ponosnu, pobjedničku, na političkoj karti Europe, a sa tim i svijetom. I to je nastao naš problem. I da smo pokazali da ne možete vi koji se prodajete, ti nacionalni, da vi niste. Vi ste zabludi. Svi imamo pravo. Ja sam zato rekao, svi imamo pravo na zabludu, ali nemamo pravo, i nije grijeh. Ali jeste ako ustrajava. Škoro sa tim, a on je pokazao sastavljajući te liste. Dakle, njima je bio prioritet liste, a ne program. On nije iznio ni jedan. Koji je nacionalni interes njemu broj jedan? Kako će ga provesti, u kojem vremenu će ga provesti i sa kojim ljudima. To je ključno pitanje što on nema. To je obmana. Bit stvari je upravo u tome. Nije bitno što ja kažem o sebi, nego što čini djela. Bit stvari je upravo u tome što ste sad naglasili. Naime, ja sam više puta čak došao u sukob sa bliskim prijateljima, u suverenistima, dakle osobnim prijateljima, ali čije politike su mi bile u čitavom nizu stvari suspektne, pa čak i pogrešne. Naime, ja sam i upozoravao, i baš me zanima vaš stav o tome, da ne mogu uvijek i stalno i danas pozivati zajedništvo nema alternative. Mislim, ako nema zajedništvo alternative, onda to znači zapravo da nema sadržaja oko koga se treba okupiti. Međutim, ako postavimo pitanje, evo, vi kao izraziti suverenist, dakle, koji jasno uočava globalističke te tendencije i opasnost, strateško opasnost za postojanje naroda, malobrojnije pa i veliki naroda, ako kažemo da suverenitet nema alternative, nije li to onda programska poruka oko koje bi se mogli okupiti? Zašto onda Škorin, Domovinski pokret, zašto HDZ na kraju krajeva, zašto bilo tko među njima ne pođe od te činjenice i na taj način ekipira, zašto to govorim? Ekipira, dakle, svoje političke strukture. Naime, imamo MOST s jedne strane, dakle, kao tu zajedničku skupinu alternative ovim postojećim politika za koje smo zaključili da nisu dobre ili ne valjaju ili da nisu dovoljno dobre. Imamo MOST koji nikad nije bio jasno profiliran, u kojem nema šta nema, od projugoslavenskih elemenata, neznanja, domovinskog nekakvog tribunalizma, da ga tako nazovem, do zabluda svih vrsta. Imamo suvereniste u kojima jedan dio liderski, dakle ti mediokriteta od Ilčića, Zekanovića, Ruže Tomašić, Pavličaka, koji su taborili 10 godina na pozicijama takozvani, zapravo ne takozvani, nego stvarno mali, beznačajni strančica i uvijek su bili privjesak zapravo velikim strankama, u ovom slučaju HDZ-u. Oni su zapravo napravili sporazum sa Miroslavom Škorom bez ikakve programske točke i uporišta. A s druge strane, zanemarani su ljudi potpuno kao Peđa Bišić, kao Pero Kovačević, kao Jure Vujić, kao Rozalija Bartolić. Dakle, cijela da ta struktura ljudi koji su bez rezervi ušli u politički suverenitet i zahtjev da se država vrati hrvatskom narodu. Nije li to bijeg zapravo, nije li to sama ta pozicija, kompromitacija te pozicije povratak hrvatske države narodu, nije li to zapravo ono što ste malo prije rekli, povratak zapravo politici preraspodjele uhljebništva i stvaranje nove paradigme koja će biti zabluda za razvoj hrvatske državne politike? Apsolutno, to smo već rekli. Dakle, da, to je politika se može čitati da će samo preraspodijeliti već raspoređeno to uhljebništvo, ali nema nikakve smišljene politike koja će Hrvatsku pozicionirati i sačuvati njen suverenitet u svojom cjelovitosti. Ova postavka, Marko, vrlo bitna. Umni su ljudi davno rekli da bi mi uopće mogli o nečemu raspravljati, prvo definirajmo pojmove. Dobro ste počeli rekli zajedništvo. To ovako lijepo zvuči, zajedništvo može biti svak zajedništvo. Evo vidiš, zajedništvo mi već imamo u Saboru. Imamo zajedništvo HDZ-a i zajedništvo SDP-a Pupavca koji je nositelj unutarnje agresije unutar države Hrvatske. To je to zajedništvo. Oni sjede zajedno, pričaju, donose odluke, dižu ruke. Ne. Ovdje, ako imamo, zato sam i govorio o toj misiji, ostavimo se lijevo i desno. To je politologija 20. stoljeća i završena je priča. Danas imamo što se zove globalizam i oni imaju svoju ideologiju militantnog liberalizma. I njihov je glavni cilj uništenje suverenih država. Kad uništite suverene države, vi ste uništi i nosit naroda koji je nositelj suvereniteta. Vi ste zadnji put apostrofirali identiteta pa nacije. Ja sam apostrofirao dvije krize. Kriza autoriteta i kriza identiteta. U ovom je slučaju se prvo ruši identitet. Mi ne možemo biti suvereno, mi ne znamo ko je temelj ove države. A o temelj ove države je Domovinski rat i 5. kolovoz.
To je temelj ove, nema drugoga temelja ove države. E sada, suverenitet. E sad, ljudi ne znaju, vrlo često, poistovjećuju suverenitet sa teritorijalnim suverenitetom. A teritorijalni suverenitet je samo jedan od suvereniteta. Dakle, osim toga, kada se pravi program i kada se stavi, onda ima tri područja. To je područje nacionalne sigurnosti, uh-huh. Područje monetarne sigurnosti i područje pravne sigurnosti. Počnemo od ovoga za pravne, vidimo gdje je kod nas pravo. Dakle, mi nemamo pravni suverenitet kao subjekt koji se zove Hrvatska država. Mi nemamo nacionalni, mi nemamo obavještajne službe. Naše službe neće izvijestiti što se i što je danas, jutros, jučer, izrečeno u Beogradu. U Beogradu je nacrtan završni plan memoranduma 2. Pa zar oni ne znaju te obavještajne službe i predsjednik države i predsjednik vlade i svi ostali koji imaju? Da je juče nacrtano da Hrvatske više neće biti na političkom karti svijeta, jer slijedi sada veliki tektonski geopolitički poremećaj u svijetu, preraspodjela. I zato sam ja rekao da ne budemo na krivoj strani povijesti. A vi ste zadnji put naglasili, kad oprostite, molim vas, kad govorimo o suverenitetu, iznimno snažno, i to je meni osobno drago jer sam i podrijetlom iz Hercegovine, jer imam tu zapravo, rekao bih, cjelovitu viziju hrvatske državnosti, hrvatskog cjelovitog naroda. S time sam odgojen, s time sam formiran. Naglasili ste status Hrvata u Bosni i Hercegovini i iznimno važnu činjenicu, razlikovnu činjenicu u odnosu na konstitutivnost i ostale gluposti koje se u terminološkom procesu koriste, i naglasili ste suverenitet. Moram vas pitati. Ovo danas tamo imamo nevjerojatan pogrom protiv kardinala Puljića, nadbiskupa Vrhobosanskog, zbog toga što će se pod pokroviteljstvom Hrvatskog sabora, umjesto Blajburga, zbog korona pandemije se ne može održati, dakle, misa, zadušnica, žrtvama križnog puta i stradanju hrvatskog naroda, održat će se u Sarajevu i u Zagrebu. Nezamisliv progon, pljuvanje, histerični napadi svih vrsta, od bošnjačkih političara, Komšića, Izetbegovića, kompletne te bošnjačke struje, percepcija ustašluka, dakle, katoličke crkve i integracija sa nekakvim ustašlukom, fašizmom. A s druge strane imamo gotov potpuni muk iz Hrvatske. I tu se ponovo moram vratiti, kome god bilo krivo, kome god bilo pravo. Ne možemo šutjeti pred tim stvarima. Uzmimo da HDZ ne valja, uzmimo da SDP ne valja, uzmimo sve te političke pozicije i tražimo novo rješenje. Jedan od viđenijih lidera uz Miroslava Škoru u pokretu, Zlatko je Hasanbegović. Ni jednu riječ čovjek koji je bio redovito na komemoracijama u Blajburgu do sad nije izgovorio, dakle, o tome da je uistinu potrebno, nužno, i stavio se i kao hrvatski musliman, dakle, na stranu hrvatskog naroda i potrebe da se napravi komemoracija u Sarajevu. Zašto tolika šutnja i otkud pravo tim ljudima očekivati vjerodostojnost? Gdje su alternativni mediji? Zašto u medijima nemamo tih pitanja i zašto nemamo tih govora? Je li se tu radi, dakle, o sprezi jedne nevjerodostojnosti u kreiranju politika, stvaranju magle s jedne strane, a odsjecanju zapravo bitne organske cjeline hrvatskog naroda? Vi ste zadnji put rekli da nema li tamo suvereniteta hrvatskog naroda, nema Republike Hrvatske. Pa to koji uči abecedu, prvo slovo geostrategije, će to shvatiti. Ne može se nacrtati, kad nacrtaš Hrvatsku, nacrtaš baš na Hercegovinu. Hrvatska je jedina država na svijetu koja je središte nije na njezinu ozemlju, nego u Bosni i Hercegovini, južno u Banja Luke, blizu Jajce. A Jajce je hrvatski kraljevski grad. Bosna i Hercegovina, Hrvatska djedovina, Hrvatska kraljevstva. To nije bitno broj ljudi koji živi unutra. Muslimani su nota bene, muslimani su, prikobili krivovjerje i onda su prešli na islam. A ovdje, zašto je to? Zašto sad? Zašto tako? Jer je jedini još čimbenik koji može i čuva identitet Hrvata je katolička crkva koju personificira kardinal Puljić. Stradanje hrvatskog naroda nakon drugog svjetskog rata, to treba naglasiti, nakon drugog svjetskog rata, kada se već napravilo da ne može, to drugim riječima znači da i muslimansko-bošnjačka, iako nijedno prezme ne nosi musliman, nijema prezme Bošnjak. Bošnjaci su isključivo katolici. Jer je Bosna i Hercegovina, zašto? Zato je Bosna i Hercegovina Hrvatska djedovina, Hrvatsko kraljevstvo, Bošnjaka ima kod mene
u Sinju i dosta, i tako i drugim krajevima. Zašto? Zato jer oni vide, jer su oni došli dotle da su sada ovu Hrvatsku državu, ovo neprekidno recikliranje ustaša i partizana, neprekidno ponavljanje i predsjednika država, kako je ponavljanje i vraćanje ustaštva. Dakle, mi smo eto, neka sljedbenica, nekako ustaške, kao takva država ne može ostati. I to je cijeli problem. I sad je došlo vrijeme kako tu državu rasparčati. I naravno da ta politika muslimana koja je sada krenula na kardinala Puljića je i tome da ona vidi svoje dio da Bosna i Hercegovina preuzme ono što je Hrvatsko. To je jedan dio. Drugi dio su jutros već su najavili, već neki portali su prenijeli da je uz Beogradu preko Lucića, ja ga znam o kom je riječ koji piše, iz njegovih usta rečeno da je Dubrovnik srpski, Srbiziće na more. Zato se nedavno i pojavilo. Treba je analitičara u nas koji vidi zašto se to pojavilo. To je na tragu memoranduma 2, jer nema. Mi nemamo službe, mi nemamo geopolitiku, mi nemamo umnije ljude. Zašto Škoroš ne okupi to? A ne samo to, zašto ne reagira? Zašto kao nositelj nade? Ne može, jer ne razumiju. Marko, oni ne razumiju to o čemu govorim. Dakle, s druge strane, već Italija će uzeti svoje. Je li tu samo nerazumijevanju riječ? Poslušništvo. Prvo oni ne razumiju, a drugi su jako razumiju, oni su poslušni. Njih to ne interesira. Ima i poslušništvo jednog i drugog. Ajde da korigiramo to svoje. I recimo Mađarsko Orban. Pa naravno, kada svi Srbi crtaju što je njegov Hrvatsko, kada muslimani rade to što rade, kada iz Zagreba nemate nikakav odgovor, naravno, Talijani nikad nisu ni prestali prisizanje za istočnu obalu Jadrana, pa naravno, Orban kaže, vidite ovi u Zagrebu budala, kada on neće, ja ću ono što je ovo. I zato sam u prošloj emisiji rekao, ma nek oni crtaju karte, gdje je naša karta? Pa zna se da Bosna je cijela Bosna, jer da bude jasno, ovo nema veze sa drugim svjetskim ratom. Cijela Bosna je Hercegovina, Hrvatska, djedovina, Hrvatska kraljevstvo, to je Hrvatska zemlja. Nadalje, nek bude jasno svima, Hrvatska zemlja je Boka i Kotorska sve do ulice, odnosno južno od Budve. Nek bude i Mađarima jasno da je Hrvatska zemlja uključujući Pečuh. A da Srbima ne govorim da je Hrvatska zemlja Srijem i Bačka, čak i dijelo Banata. Vi ste mi zadnji put prema tome, to ono što treba biti, to je suverenistička politika. A i to je sada na stolu, to je na stolu. Ovi ljudi ne mogu shvatiti ako se mi ne osvjestimo da možemo izgubiti u ovim geopolitičkim preslagivanjima svijeta svoju Hrvatsku državu. Ja u tome vidim. Jer je teza ova, to je zastrašujuća teza, da je ugrožen u ovom Hrvatskom srpski narod, to je tako teza jutros postavljena, da je ugrožen srpski narod, pa na tome ako ugrožen srpski narod, od koga? Od ustaša. Pa onda od nekog režima u kojega treba zaštititi. Kaže, evo, pustili su vas da imate 30 godina svoju državu, nismo mogli spriječiti njihovo priznanje, kao što je rekao 1992. godine engleski ministar vanjskih poslova, ne možemo spriječiti njezino priznanje, ali ćemo promijeniti njezin sadržaj vremena. I da, to je taj promjena sadržaja u kojoj sudjeluje sve politike. Da. Onda dođe politika Škore da on vrati narodu svoju Hrvatsku državu, ali bez ikakvog sadržaja, bez ikakvog programa. Bez ikakve vjerodostojnosti. Bez vjerodostojnosti. Ovdje moramo naglasiti, dakle, apsolutno me ne zanimaju osobe i njihovi životi. Međutim, ako jedan od lidera koji je uistinu dokazani, dakle, antifašistički, dakle, nekakav suverenistički političar u Hrvatskoj, ima takav negativan stav, takav ignorantski stav prema statusu Hrvata u Bosni i Hercegovini, postavlja se pitanje njegove vjerodostojnosti. Postavlja se pitanje upravo to, hoće li ti ljudi sutra moći odgovoriti zahtjevima hrvatskog naroda u cjelini. O čemu se tu još radi? Vi ste zadnji put jasno naglasili tu bit integracije, ne horizontalnog stvaranja države, nego vertikalnog ustroja države, da država mora, kao što je često Mark Gider, meni profesor emeritus iz Pariza, go rekao da u našim polemikama i razgovorima, da Hrvatska, da država inače je država tek onda ako djeluje na svakom pedlju svoga nacionalnog prostora. O čemu se ovdje radi? Upravo tu vidim kontinuitet i molim vas ovo prokomentirajte. Tu vidim kontinuitet opet oko tih politika. Naime, Most je priznao, i to smo zadnji put djelimično dotakli, da je kreirao takozvanu izbornu inicijativu povratka Hrvatske države narodu sa podjelom Hrvatske na 5+1, odnosno 6+1 izborna jedinica. Šta to znači? Ukidanje županija, stvaranje regija. Regija koje će dezintegrirati, potpuno federalizirati Hrvatsku državu,
uništiti njen unitarni, dakle nužni ustroj za održavanje kompletno hrvatskog naroda na okupu, isključiti hrvatsko iseljeništvo iz izbornog poretka, jer koliko se god oni zalagali za povratak hrvatskog naroda u domovinu, čak ni oni u svim tim promjenama, ti novi alternativni, dakle, hrvatski državotvorci, da i tako nazovem, nisu predvidjeli to pitanje, nisu otvorili mogućnost povratka hrvatskog naroda u izborni poredak i doveli su zapravo, izručuju Hrvatsku i svakome oko Hrvatske i njegovim imperijalnim ciljevima. Možemo li vjerovati takvim politikama? Zašto se u Hrvatskoj uporno zanemaruje, evo i zabranom naših emisija i ovakvih razgovora, zanemaruje da je nužno o tome razgovarati, jer da nas oni koji nam obećavaju, ne znaju te stvari, vode u propast. Apsolutno. Dakle, ono što je najopasnije za državu Hrvatsku, to je njezina regionalizacija. I to je predsjednik Tuđman svjesan, itekako bio svjesan. I zato on išao na županije kao jedan od identiteta hrvatskog političkog ustroja. Zato je išao na županije. Županije su naravno sad u ovim vremenima potrošene. Ovo nije, ponavljam, 20. ovo je 21. stoljeće. Što imaš globalizam koji je glavni cilj uništiti suverenu državu. Dakle, danas je napadnut suverenitet u svim svojim sastavnicama. Da bi ti vratio kao Hrvatska koja ima 4 miliona još nešto i više od toga ima vani, dakle ona mora napraviti tako da bi mogla igrati u novom geopolitičkim preslagivanjima svijeta, a on je više polaran, nije jednopolaran. To svi znaju osim Zagreba, on to još ne znaju. Mora se postati, zato sam porabio po treći put, govorim da ne budemo na krivoj strani povijesti. Drugim riječima, ako ti suverenistička politika, mora suverenizam biti bilo gdje, na bilo kojoj točki planeta Zemlje gdje je jedan jedini Hrvat. A to znači da izborni zakon ne može biti ni ovakva podjela, ni onakva, ni 11, ne znam koliko sutra izbornih jedinica. Nego jedna izborna jedinica. Jedna jedinica. I da svaki je zastupnik u Hrvatskom državotvornom saboru, i zato su izbacili riječ država, državotvorni. A lijepo je veliki Goethe rekao da je država okvir slobode. Država je okvir slobode za državljane naroda koji je tamo, ali za sve druge koji žive u tom državi i koji se smatraju državljanima te države u pravom smislu te riječi. Dakle, mora suverenitet biti na svakom dijelu planeta Zemlje. Prema tome, ne može Hrvatska, ako je to suverenizam, govorite o političkom ne možemo mi smučiti. To je užasno. Jedna kad ovi prepovijedaju, oni su Hrvati su u Bosni i Hercegovini, šta ćemo mi o njima, to je pravo glasa onaj iz SDP-a. To je užas jedan. To njemu treba jednostavno reći, gospodine, vi ste nacist. Vi ste rasist, vi isključujete jedan dio svoga naroda. Pametan čovjek, uman čovjek, suverenistička politika znači jedna izborna jedinica, da svaki koji je izabran tamo je dio participiranja svih Hrvata. Da prođe test glasa. Kompletno tako, hrvatskog naroda. Sigurno. I mora se u Hrvatskom saboru, osim onih koji su iz Hrvatske, zastupati svi Hrvati diljem svijeta. I to je ta snaga oko suverenizma. I to je u najširem smislu onaj pojam zajedništva. Da smo napokon zajedno, a ideja je suverenizma. Tuđmanova ideja bila ideja države i on je stvorio. A da bi ta država opstala, ona se mora imati suverenizam u svakom trenutku, u svakom vremenu i da bi ona imala, mora imati nacionalne interese, a da kad imaš nacionalni interes, mi nemamo definiran ni jedan jedini nacionalni interes, niti on usvojen konsenzusom u Saboru i to je hrvatski problem. Evo samo detalj. I zbog toga se mora mijenjati. E zbog ovo kad se sve vidi i kad smo sve ovo ispovijedali u ovom drugom emisiji Budnice, onda se vidi zašto su oni nas isključili. Da se riječ istine, da se sasvim drugačije pristupi. Jer smo mi ponudili izlaz kako u novim geopolitičkim priviranjima rješenje. Ne samo suze. Njih je zabolilo rješenje. Ne to je samo problem. Suze. Ovo moram apostrofirati. Ne suze, ne žrtva, ne jauci, nego pobjeda, simbolika pobjede i rješenja. Ovo što smo sad razgovarali. Ako vi imate, čisto politološki, ako vi imate dakle integriranu kroz jednu izbornu jedinicu zakonodavni dom hrvatskog naroda, vi imate integriranu državnost hrvatskog naroda, vi tada možete suvereno odgovoriti na sva politička pitanja i na ove geopolitičke izazove. S druge strane, vi imate golemo iskustvo tu, razgovarali ste sa admiralima, generalima, zapovjednicima, ministrima, diljem svijeta najmoćnijih država. Tada ja mislim, kao laik koji u tome području nisam na svom terenu, mi imamo zapravo a priorni respekt tih ljudi jer znaju da kompletan hrvatski narod stoji iza politika koje se promoviraju. Zašto u ovom trenutku alternativci, ti koji nude povratak hrvatske narodu, ne inzistiraju na
izbornom sustavu koji će integrirati kompletan hrvatski narod. Zašto nemaju rješenja? Imaju nešto napisano suverenisti o tome, ali Kovačević, Vujić i ova ekipa, ne Zekanović, Ilčić i oni. I s druge strane, zašto, i dajte molim vas to pitanje, jer znam da vrlo često zagovarate identitet, i to kršćanski identitet. Zašto u hrvatskom ustavu nemamo integriranu, zašto u politikama koje nude rješenje za hrvatski narod, nemamo integriranu, zapravo ključnu identitetsku oznaku da hrvatski državni društveni poredak počiva na kršćanskim vrijednostima? Pa, zato jer ovaj militantni liberalizam kao ideologija globalizma, rekao sam, ide na četiri temeljne vrednote. Čovjek sam, obitelj, domovina i vjera. Ide se uništenje kršćanskog identiteta Europe. Migranti su okupacija Europe. Okupacija Europe. Hrvati, bez identiteta ne možete opstati. Što ste vi ako mi ljudi nemamo ime? Znamo onu latinsku izreku da je ime oznaka. Je li tako? Ide se na identitet. Kad te uništi identitet, onda ti možeš postati bilo što. Možete mjesti kako god hoće. A naš identitet, kad se predaje vani, kad pitaju generali, bilo koji, kako ste vi to postigli? Da kako smo mi mogli pobijediti ne snagom oružja, nego snagom morala? A moral se izvodi iz identiteta. A onda mu jednostavno odgovori, krunica oko vrata. Dakle, kršćanski, katolički identitet Hrvata je katoličanstvo, kršćanstvo. I zato je nas Papa Lav X. nazvao antemurale christianitatis. I zato se vjerojatno... I Hrvat jest ratnik. I zato Hrvat se mora ponasati pobjednički. I to ono što su oni nama u ovim vremenima uništili. Nisu nam uništili, nego nam razaraju svakim danom sve više, a to je naš identitet. I moramo se vratiti tom identitetu i lijepo svima reći. Hrvatska baštini jednu od četiri gravitacijske stožerne točke Europe. Ima ih samo 17 u svijetu, 4 su u Europi. Jedna je La Manche, druga je Gibraltar, treća je Bospor Danelli i četvrta je Otranto Jadran, a istočna obala Jadrana je Hrvatska, 2/3 Jadrana. I zato na nas napadaju. I zato se sada kao politički, i mjesto da mi osvijestimo i postanemo bitni geopolitički čimbenik, mi se neprekidno recikliramo jer su nas vratili i doveli u pitanje opstanak same države, zato, jer nemamo identitet. Imamo još 2 minute do kraja emisije. Zato, admirale, onda, točno iz toga što govorite, apostrofirate taj identitet, taj kršćanski identitet koji je neodvojivi dio identiteta hrvatskog naroda. Tu nema nikakve dvojbe i to će i čak ateisti priznati u svojim analizama i razgovorima. Dakle, zato se udara u Sarajevu na komemoraciju u katoličkoj crkvi. Zato se udara na taj duh jer se na taj način očito želi prekinuti. Ali kako je moguće da se iz Hrvatske to ne vidi? Kako je moguće da oni koji zagovaraju promjene to ne vidi? Gospodine Ljubiću, pa moguće je. Dakle, oni udaraju na kršćanski identitet Europe. Kad slušni identitet može ordinica postati će svi muslimani. Pa nije čudo što ima. Neće oni ići na Banja Luku. Neće oni ići, nego idu na to. Oni znaju čija je Bosna i Hercegovina, da je to Hrvatska djedovina Hrvatskog kraljevstva. I sad kaže, postao pitanje logično, zašto nema iz Zagreba? Pa nema, zato jer oni vode poslušničku ekipu. Zato jer je politika Zagreba vodi unutarnju agresiju da se uništavaju ove vrednote Hrvatska država, bilo SDP, bilo HDZ, a ko je glavni operator? Pupovac je ovo vijeki Milošević po memorandumu 2 Srpske akademije nauka. E sada, da mi ne završimo emisiju, Marko, sa ovim, što učiniti? E, dragi moji hrvatski narode, sad dolaze izbori. Tu je negdje 19. valjda najvjerojatnije u 7. mjesecu. Dakle, još 2 mjeseca. Nema ni jedan ni drugi. Zato smo progovorili, morali smo progovoriti da ne ovaj narod ne ode u provaliju. Ali evo samo... Četvrta opcija. Nek se pronađe kako god hoće, nek okupi umne ljude i da se ide ponudi se suverenistička politika na pravi način. Četvrta opcija mora počivati, vi ste to zadnji put rekli, ja to ponavljam kao pitanje. S time ćemo i završiti emisiju. Četvrta opcija počiva na pozivu, na razumu, na snazi razuma i mudrosti. Ako mi u ovom trenutku ne vidimo razlikovati posljedice od uzroka, pa dajemo golemu težinu Pupovcu, a ne vidimo ustavni problem zbog koga on je konstanta hrvatske politike, kako ćemo to promijeniti? Pa to smo rekli, suverenistička politika to može promijeniti. Pupovac je samo paradigma ovoga stanja. Zato u tom kontekstu ga treba da... Ne možemo biti nama glavni. Trebaš promijeniti stvari da se Pupovac i slični ne pojavi više na hrvatskoj političkoj sceni. On može kao pripadnik
hrvatskog političkog korpusa sudjelovati u rješavanju hrvatske politike. On je dio hrvatskog političkog korpusa, ali ne priznaju hrvatsku državu. I to je ona cijela priča u svojom Miroslavu. Oni se za deklarativno se... Ali zašto? Zato jer nema ovih hrvatskih suverenističkih snaga koji su jasno definirali svoj program, nego su i oni politiku preveli u trgovinu. Trgovine je hrvatskom narodu dosta. Admirale, morat ćemo završiti. Kraj emisije. S vama bih mogao ponovo, ali nećemo ovaj put najavljivati nastavak u narednoj emisiji. Vidit ćemo se ponovo, razgovarat ćemo. Toliko je tema, toliko je zabluda i pitanja. Mi moramo naš posao je skidati maske. Ja sam vam beskrajno zahvalan na ovome što ste večeras rekli hrvatskom narodu i na trudu da ste u 3 dana 2 puta dolazili u Osijek u vašim godinama. S obzirom na psihofizičko stanje, očito to nije veliki problem. Hvala vam najljepša. Hvala vam, ali mora na kraju još samo jedna ovako. Da, pače. Pobjednički hrvatski narode glavu gore. Hvala vam najljepša. Hvala vam najljepša. Poštovani gledatelji, ovo je bila Budnica Osječke televizije. Srdačan pozdrav i vidimo se u petak u 20 sati.